vremenska prognoza za sljedeće dane. Nakon tjedna u kojem su se mjestimice pojavile i prve snježne pahulje, stiže nam tjedan koji donosi stabilizaciju vremena, ali i iznad prosječnu toplinu. Atmosfera se stabilizovala, oblaci razišli, tlak zraka naglo raste, bura se smanjila i po visini dolazi toplije vrijeme. Po nizinama će biti česta magla, ponegdje i dugotrajna. Na Jadranu će ipak zapuhati i jugo, s kojim će dolaziti novi oblaci pa će ponovo biti kiše, ali u manjim količinama nego u petak. I to uglavnom u sjevernom Jadranu, unutrašnjosti Istre i u Gorskom kotaru. U novome će tjednu uzduž cijelog Jadrana i u područjima uz njega povremeno padati kiša, vjerovatno češće i obilnije od srijede kada će i jugo pojačati. Vrijeme će ipak biti stabilnije u sjevernim krajevima unutrašnjosti. Uz jutarnju maglu koja će nastojati sa jačanjem jugozapadnjaka, pa će danju biti većinom suho i barem djelimice sunča. Posvuda će biti iznad prosječno toplo, pa će najniže jutarnje temperature većinom biti više od prosječnih dnevni za drugu polovicu prosinca. Temperatura će idućih dana uz jugo još rasti na vrijednost iznad prosjeka. Na Jadranu će se izmjenjivati sunčana i oblačna razdoblja, mjestimice će biti i kiše, najvjerovatnije i najčešće na sjevernom Jadranu.